O, ne. Ne smije ju izbaciti. Pokušavam se složiti s njom, ali nevjerojatno me iritira. Ne razumijem kako tata može biti s nekim poput nje. Daj da ja razgovaram s njom. Ne, smiri se, dušo, molim te, nije njoj ništa. Ništa što dan proveden u toplicama ne može riješiti. Ma daj da ja razgovaram s njom. Bilo, draga, što je? Pogodi! Iznenađenje! Znaš li što je ovo? Propusnica za Kongo? Ti odlaziš, Jade? Odlično. Ne, naravno da ne. Iako je Kongo prepun predivnih plaža, to su ulaznice za toplice. Jedna za tebe, jedna za mene. Ta žena ne smije raditi ovdje. Vidiš, s obzirom da te toliko volim, odlučila sam provjeriti dotičnu i pogodi što. Saznala sam. Saznala što? Nemaš pravo dati otkaz Anđi. Violeta! Nije problem, Herman. Ona luda ju je navela da misli da mogu biti prijateljice. Ne, ona je prva učiteljica koja mi je dala da budem svoja. Zašto je uvijek grozna prema meni? Redu, gledaj, molim te, ostavi me nasamo s njom. Dobro. Ovako, slušaj me dobro, Jade je u pravu i moraš je poštovati. Jade nije smjela otpustiti Anđi. Anđi nam je svima lagala. Molim te, to je bio nesporazum. Ona nije lagala, znam to. Slušaj, nitko iz agencije nije znao za nju. Ne daj da te zavara. Kako ne shvaćaš? Poznajem ju jako kratko, a imam osjećaj da ju znam oduvijek. Mora postojati objašnjenje za to. Moraš ju nazvati za mene, molim te, tata. Čini to za mene.